Dobar dan svima. Moje ime je Helena Rehovački. Zaposlena sam kao magistra farmacije u jednoj od gradskih ljekarni Zagreb, a također radim i kao vanjski suradnik na projektu Farmakoterapijsko savjetovalište u Domu zdravlja Zagreb Centar. Izuzetno mi je čast održati vam ovo predavanje na temu mentalnog zdravlja. U fokusu će biti uporaba lijekova, biljnih lijekova i dodataka prehrani, te uloga farmaceuta prilikom savjetovanja u njihovoj uporabi. Nedavno ste, nadam se, pogledali predavanje od naše kolegice, liječnice Lorene Bosnar. Ona je divno objasnila kako liječnik opće medicine može pristupiti pacijentu i pomoći mu u rješavanju tegoba koje se tiču mentalnog zdravlja. Donekle se nastavljam na njenu temu, samo iz druge perspektive, one farmaceuta. Ova predavanja dio su projekta Otvorimo vrata zdravlja, čiji je nositelj Centar za edukaciju, savjetovanje i humanitarno djelovanje, Krugovi. Projekt je financiran od strane Europske unije i Europskog socijalnog fonda, s ciljem promocije zdravlja i prevencije bolesti, nastojeći informirati i uključiti građanstvo u brigu oko vlastitog zdravlja. Dakle, prilikom predavanja koje je držala kolegica Bosnar, jedan od važnijih utjecaja na mentalno zdravlje pojedinca bila je pandemija bolesti COVID-19. Naravno, taj utjecaj je i dalje prisutan, ali prema osobnoj procjeni daleko ga je nadvladao utjecaj potresa koji se trenutno odvijaju na prostoru središnje Hrvatske. Ono što je vidljivo, pogotovo u našoj struci, jest da su strah i tjeskoba svakim danom sve više prisutni među građanstvom. Često im se zbog toga propisuju lijekovi za smirenje, takozvani anksiolitici. Ljudi ih bolje znaju pod zaštićenim imenima, to su Normabel, Xanax, Misar, Oxazepam, Lexaurin, Praxiten, ima ih. Oni uz ostalu namjenu prvenstveno služe za brzu kontrolu paničnih i napadaja tjeskobe. Za takvu primjenu oni su idealno rješenje. Problem nastaje onda kada se primjenjuju dugoročno, odnosno kada njihova primjena traje dulje od 4 tjedna. To se javlja otprilike kod 35% pacijenata, te se u velikom broju slučajeva razvije u ovisnost. Dakle, što je uporaba lijekova za smirenje dugotrajnija i što se primjenjuju veće doze, veća je vjerojatnost razvoja ovisnosti. Prvo se javlja takozvana psihološka ovisnost, koja obuhvaća onaj osjećaj zadovoljstva i želju za ponavljanjem učinka lijeka. Također se želi izbjeći nezadovoljstvo neuzimanjem lijeka. Potom dolazi do tjelesne ovisnosti. Odnosno, osoba osjeća kako mora nastaviti sa primjenom lijeka kako bi se spriječio apstinencijski sindrom, odnosno sindrom ustezanja. On se ponekad manifestira slično početnim simptomima tjeskobe i nemira, radi kojih je osoba i počela uzimati lijekove, ali može doći i do simptoma poput drhtavice, nesanice, mučnine povraćanja, pa čak i halucinacija, nekakvog pretjeranog znojenja, poremećaja koncentracije. Uglavnom, težina simptoma se razlikuje među pojedinim lijekovima unutar skupine, a naravno visi o veličini primjenjivane doze te vremenu korištenja lijekova. Ovdje moram spomenuti još jedan problem koji se javlja, a to je tolerancija, odnosno s vremenom je potrebna sve veća doza da bi se postigao isti učinak lijeka, a povećanjem doze povećava se razvoj ovisnosti i otežava se prestanak uzimanja lijekova. Najčešće, kad neka osoba poželi prestati s uzimanjem lijekova, ona vrlo vjerojatno naglo prekine terapiju. To je velika greška jer kod naglog prekida terapije simptomi budu najizraženiji. Ono što je važno za zapamtiti je da je itekako moguće skinuti se s tih lijekova za smirenje. Nikad nije kasno i obavezno je obratiti se stručnoj osobi, prvenstveno svojem liječniku opće medicine. Pa zato što za svaki lijek iz skupine i svaku dozu potreban je drugačiji protokol i drugačije vremensko razdoblje. Uglavnom, ukoliko postoji opravdan razlog za primjenu anksiolitika, liječnik će to u razgovoru s pacijentom prepoznati i propisati mu jedan od lijekova iz skupine. Problem nastaje onda kad se ti lijekovi međusobno dijele među ljudima, dakle među prijateljima, obitelji, pa čak i među susjedima. Iako su navedeni lijekovi izvrsni u rješavanju simptoma straha i nemira, oni nisu nimalo bezopasni. Uz već navedenu ovisnost i razvoj tolerancije javljaju se određene nuspojave. Već i kod relativno niskih doza, pogotovo kod onih koji ih prvi put uzimaju, mogu uzrokovati dnevnu sedaciju, odnosno pospanost, umanjiti sposobnost prosuđivanja i smanjiti motoričke vještine. To je posebno važno kod upravljanja vozilima ili strojevima. Ovisno o dozi, oni smanjuju sposobnost učenja novih informacija, uzrokuju amneziju, te mišićnu slabost, omaglicu, neposlobljenu pažnju i koncentraciju. Čak paradoksalno može doći do nastanka nemira, depresije, tjeskobe, panike, čak i agresivnosti i manije. A nerijetko se javlja i mamurnost, odnosno nekako konfuzno stanje, što je vrlo važno kod starijih bolesnika, jer naravno povećavaju se mogućnosti padova i posljedičnih trauma. Nadalje,
Ti anksiolitici, odnosno lijekovi za smirenje, nisu primjenjivi kod svih pacijenata. Nikako ih ne smiju uzimati osobe koje imaju primjerice teških problema s disanjem i koje noću ostaju bez daha. Čak oni s dosta oslabljenom jetrenom funkcijom i naravno s akutnim glaukomom otvorenog kuta. Pogotovo ih ne smiju koristiti osobe s dokazanom preosjetljivošću na bilo koje od lijekova iz skupine. Naravno, ne preporučuje se koristiti ni prilikom trudnoće, niti prilikom dojenja, zbog mogućeg razvoja ovisnosti i pojave apstinencijskog sindroma kod djeteta. Dakle, da sumiram, zbog relativno niske toksičnosti i širokog spektra djelovanja, lijekovi za smirenje se uspješno koriste u liječenju različitih psihičkih smetnji. Problem dolazi onda kada se ovakvi lijekovi zloupotrebljavaju, jer dugotrajno neopravdano, tu naglašavam riječ neopravdano korištenje, može imati širok spektar negativnih posljedica i na opće i na psihičko zdravlje korisnika. Propisivanje anksiolitika u nadležnosti je liječnika, a ljekarnici u Hrvatskoj sudjeluju u kontroli i provjeri izdane terapije. Ukoliko liječnik procijeni da osoba nije kandidat za primjenu anksiolitika, oni se ne mogu izdati u ljekarni. A zašto to sad naglašavam? Pa zato što su česti upiti oko kupovine takvih lijekova. Dakle, oni se ne mogu kupiti bez recepta. No, unatoč tome, ulazak u ljekarnu nije uzaludan i uz pravilan savjet ljekarnika, osoba može izaći iz ljekarne sa potrebnim pripravkom i rješenjem svojega problema. Ukratko ću predstaviti neke alternativne opcije, posebnosti njihove primjene i zašto je važno obratiti se stručnoj osobi. Dakle, postoji mnoštvo biljaka i biljnih pripravaka koji imaju anksiolitički i sedativni učinak, koji pomažu u snimanju, čak i održavanju sna tijekom noći, opuštaju i smanjuju posljedice stresa. U ovom predavanju osvrnut ću se na neke najvažnije i najčešće primjenjivanje biljke. Obično se biljke smatraju dosta neučinkovitima naspram lijekova, ali moram naglasiti da to nikako nije istina. Također nisu niti bezopasne kao što se također smatra, te kao i kod lijekova svaka ima svoju određenu svrhu, ovisno o stanju koje treba riješiti, ovisno o osobi koja će je primjenjivati. Vrlo je važna i doza biljnog pripravka te vremenski period primjene. Primjerice, neki biljni pripravci imaju odgođeni učinak, a neki se smiju primjenjivati samo određeni period. Ukoliko osoba već uzima određene lijekove, potrebno je proučiti postoje li interakcije između njih i tog određenog biljnog pripravka. Biljka koju bi voljela prvo spomenuti je pasiflora. Biljka je podrijetlom iz Amerike gdje se tradicionalno već koristila kao lijek, dugo se koristi kao lijek za nesanicu i anksioznost, čak i epilepsiju. A proučavanje njezin analgetski i blagi sedativni učinak te učinkovitost u terapiji poremećaja pozornosti s hiperaktivnošću, poznati kao ADHD. Čak pokazuje veliku učinkovitost u terapiji apstinencijskog sindroma kod ovisnika o alkoholu i sintetskim drogama, jer smanjuje simptome tog sindroma ustezanja. Preporuča se njena uporaba u stanjima nemira, nesanice, jer ima hipnotski učinak. Čak pomaže i kod usnivanja i u situacijama kad se osoba često budi po noći. Uspješno se koristi u stanjima stresa i kod anksioznih stanja. Pasiflora je vrlo sigurna biljka, što je dokazano kod djece starije od 6 godina, a u nekim zemljama se koristi čak i kod kolika, nadutosti, te nemira ili nesanice i u dojenčadi, naravno u vrlo niskim dozama. Ponekad se kombinira s glogom, kojemu je u ovom slučaju svrha smanjiti tjeskobu i nervozu koji se manifestiraju povećanim brojem otkucaja srca. Naravno, prvo se moraju isključiti drugi ozbiljniji uzroci takvoga stanja. Ukoliko se uzme u velikim količinama, može uzrokovati pospanost i vrtoglavicu, a dodatan oprez je potreban u slučaju korištenja pasiflore zajedno s ostalim lijekovima koji utječu na središnji živčani sustav. Takva se primjena nikako ne preporuča bez stručnog nadzora. Nuspojave su vrlo rijetke, a neke od zabilježenih uključuju ubrzani srčani ritam, mučninu, povraćanje, čak omamljenost i mentalnu usporenost. Upravo zato se osobama koje uzimaju proizvod od pasiflore preventivno savjetuje oprez pri rukovanju teškim strojevima i naravno tijekom vožnje. Teoretski ona nije sigurna u trudnoći, zbog određenih sastavnica koje mogu promovirati kontrakcije maternice, ali taj učinak nije opažan. Zato se tijekom trudnoće ipak savjetuje izbjegavati, čisto preventivno. Ne preporučuje se niti uporaba prilikom dojenja. Ne zato što je dokazana štetnost, već naravno isključivo zbog manjka podataka o prelasku pojedinih sastavnica u majčinom mlijeku. Ono što je vrlo pozitivno je činjenica da ne stupa u interakcije s metabolizmom lijekova, kao primjerice gospina trava, nju ću malo kasnije spomenuti. Jedina kontraindikacija za primjenu, odnosno kada se ona ne bi smjela koristiti, je dokazana preosjetljivost na neku od sastavnica pasiflore. A s oprezom se preporuča koristiti ukoliko je osoba alergična na bilo koju drugu biljku iz iste porodice. Doziranje i primjena naravno ovise o obliku pripravka, o tome sadrži li proizvod samo pasifloru ili kombinacija različitih biljaka, te o namjeni samog proizvoda. Uporaba nije vremenski ograničena jer nisu zabilježeni ni slučajevi navike, ni tolerancije.
Iduća biljka je definitivno jedan od najučinkovitijih adaptogena. To je rodiola, a poznati pod nazivom ružičasti žednjak. Pojam adaptogena obuhvaća biljke koje pospješuju snagu i izdržljivost organizma prema brojnim biološkim, kemijskim i fizikalnim faktorima. Oni povećavaju njegovu sposobnost prilagodbe stresu. Adaptogeni također normaliziraju različite neorganske sustave te povećavaju otpornost cijelog organizma i na umor i na iscrpljenost. Rodiola se savjetuje koristiti ukoliko je potrebno privremeno ublažiti simptome stresa, poput umora i osjećaja slabosti. Ne preporučuje se koristiti dulje od 2 tjedna, u komadu naravno, bez savjetovanja sa stručnom zdravstvenom osobom. Ne preporučuje se ni kod trudnica i dojilja, kao što sam rekla i kod pasiflore, zbog manjka istraživanja u tim skupinama. A uporabu u dječjoj dobi savjetujem isključivo s preporuku stručnjaka, jer takve niže doze se individualno određuju kako bi se spriječilo izazivanje pretjerane stimuliranosti kod djece. Rodiola se pokazala korisnom u terapiji blage anksioznosti, dakle tog unutrašnjeg nemira koji je povezan sa stresom, te u terapiji blage do srednje teške depresije. Došlo je do smanjenja broja napadaja, panike, ljutnje, dezorijentiranosti, čak i hiperaktivnosti, te poboljšava općenito sveukupno raspoloženje i energiju. Ono što je još dokazano je veća brzina i poboljšana učinkovitost u rješavanju više zadataka istovremeno, pogotovo u visoko zahtjevnim uvjetima, takozvani multitasking. Uz sve to smanjuje iscrpljenost te tjelesni i mentalni umor. Ona značajno poboljšava raspoloženje i kvalitetu života. Ono što je važno je da ima povoljan sigurnosni profil, bez većih neželjenih učinaka, a nisu zapažene interakcije s drugim lijekovima. Ona djeluje inhibitorno na određene jetrene enzime, ali taj učinak nije klinički značajan za većinu lijekova. Oprez je nužan jedino kod istodobnog uzimanja lijekova, primjerice fenitoina i varfarina, poznatijeg kao martefarin. Rodiola se može uzimati sama, a postoje kombinacije u kojima se onda aktivnosti biljaka međusobno nadopunjuju. Primjerice, može se kombinirati s ostalim adaptogenima, kao što je sibirski ginseng, ali osobno volim kombinaciju sa šafranom, koje vrlo učinkovito poboljšava raspoloženje i smanjuje simptome depresije. Također, smanjuje i umor i iscrpljenost, pa je takva kombinacija idealna u nekakvim stresnim stanjima koje uključuju i depresivno raspoloženje. Rodiola se uzima na tašte, poželjno jutro prije doručka. Ako se uzima još jedna dnevna doza, ne preporuča se nikakvo uzimanje prije spavanja zbog tog blagog stimulatornog učinka. Grifonija, to je biljka iz porodice mahunarki, a naziva se i crnim afričkim grahom. Njene sjemenke poznatije se kao najkoncentriraniji prirodni proizvod 5-hidroksitriptofana. A zašto je on bitan? Upravo zato što je prekursor hormona serotonina, koji je poznatiji kao jedan od hormona sreće. Među ostalim važnim funkcijama koje ima, serotonin dokazano poboljšava i raspoloženje. Tradicionalno se sjeme grifonije koristilo za terapiju stanja u kojima je izražen disbalans 5-hidroksitriptofana, odnosno serotonina, a jedno od takvih stanja je i depresija. Studije su pokazale njegovu učinkovitost u terapiji depresije, a kod ljudi kod kojih je došlo do poboljšanja, učinak je nastupio dosta brže nego kod uobičajenih sintetskih depresiva, jer si znamo da oni imaju dosta odgođeni učinak. Djeluje i na ublažavanje simptoma anksioznosti i smanjuje broj paničnih napadaja. Također reguliraju osjećaj sitosti, pa je suplementacija sa grifonijom ili 5-hidroksitriptofanom u određenoj dnevnoj dozi značajno smanjila unos kalorija kod pretelih ispitanika. Samim time poboljšava se isto kvaliteta života i opće stanje. Serotonin je važan i kod usnivanja i održavanja kvalitetnog sna, te se suplementacija grifonijom pomogla i osobama koje pate od nesanice. Dakle, da sumiram, indikacije bi bile nekakva stresna stanja, nesanice, čak i pretilost naravno, te vrtoglavica, depresija, anksioznost, glavobolje i migrene. Doza se obično postepeno povećava, pa sve do one terapijske, one učinkovite doze. Nuspojave nisu primijećene, nuspojave grifonije, ali prekomjerne količine čistog 5-hidroksitriptofana mogu uzrokovati srčane probleme, drhtanje, nekakvu opet unutrašnji nemir. S obzirom na to, ne bi se smjelo koristiti grifoniju sa sintetskim antidepresivima koji u terapijskoj podlozi imaju povećanje koncentracije serotonina, te sa lijekovima koji također povećavaju koncentraciju serotonina, a često se koriste i propisuju tramadol, to je lijek za bolove, dextrometorfan kao lijek protiv kašlja, te primjerice karbidopa, to je jedna od terapijskih opcija za oboljele od Parkinsonove bolesti. Jedna od najpoznatijih biljaka koje se koriste za smirenje definitivno je valerijana ili odolje. Od davnih dana odolje se koristio pretežno kao sedativ i hipnotik te antispazmolitik, odnosno tvar koja smanjuje grčeve u probavnom i mokraćnom sustavu.
a danas se često koristi kao zamjena snažnijim sintetskim sedativima u terapiji stanja panike i nervoze, te kod nesanice kojima je opet uzrok anksioznost. Znanstveni dokazi pokazuju da valerijana poboljšava kvalitetu sna i djeluje relaksirajuće, pa se zbog toga uspješno koristi u liječenju poremećaja spavanja. Ne uzrokuje pospanost i mamurnost idući dan poput sintetskih lijekova za smirenje i za spavanje nekih. Najbolje je uzeti pripravak neposredno prije spavanja kako bi što bolje pokrila noć. Kako da to drugačije objasnim. Da bi se ispolio potpuni učinak na nesanicu, odolje se često mora uzimati čak i do nekoliko tjedana. Ne djeluje brzo poput lijekova za spavanje, ali može pomoći u odvikavanju od istih. U gastroenterologiji se primjenjuju kapi koje uklanjaju grčeve te bol u želucu i crijevima izazvanih nervozom. Pomaže i kod klimakterijskih tegoba, pogotovo smanjuje valunge, te napadaje vrućine, a čak pokazuje učinak na smanjenje menstrualnih bolova i ublažava simptome PMS-a. To je isto važno za mentalno zdravlje i nas žena, naravno i svih oko nas, pa je bilo vrijedno spomenuti. Također postoji cijeli niz dobro poznatih preparata koji sadrže valerijanu. Njezino djelovanje se često nadopunjuje glogom, hmeljom, matičnjakom, pasiflorom i paprenometicom. Takvi preparati se obično iskazuju nekoliko mehanizama djelovanja i na probavni i na živčani sustav, pa su samim tima i djelotvorniji. A sad, na stručnjaku ostaje da procijeni bili za pacijentovo stanje i tegobe bio koristi kombinirani ili čisti pripravak. Zbog negativnog djelovanja na motoričke sposobnosti ne preporučuje se upravljanje motornim vozilima odmah nakon što se primijeni odolje. Naravno, niti nekakvim strojevima. Sastavnice korijena odoljena ulaze u interakcije sa sedativima, sa anesteticima. To je vrlo važno, na primjer, kod odlaska na operaciju. Ulaze u interakcije sa antiepilepticima i naravno s alkoholom. U svim slučajevima učinak je aditivan, odnosno pojačava se sveukupna sedacija na organizam i svi popratni neželjeni učinci. Ne preporučuje se primjena lijekova tijekom trudnoće i dojenja, zbog naravno nedostatka studija o sigurnosti primjene. Također, iz istih razloga ne preporuča se primjena kod djece, gotovo bez stručnog nadzora. Dalje iduća biljka bi bila gospina trava, za koju je poznato preko 30 narodnih imena, ali drugo najčešće koje se koristi je skantarion. U narodnoj medicini preparati gospine trave koristili se za umirenje, neuroze, čak za stres i tjeskobu, a pokazala se učinkovitom i olakšavanju tegoba, migrene i glavobolje. Čak služi i za čišćenje organizma i pogotovo kod problema s probavom. Pomaže kod čireva i gastritisa. Vanjska primjena je također učinkovita i pomaže u izlječenju rana, modrica, porezotina, kada koža napukne, proširenih vena. Dakle, ima još mnogo primjena. Ona pomaže u terapiji blage do srednje teške depresije. Ono što ide u korist naspram sintetskih antidepresiva je činjenica da ima manje neželjenih učinaka i manje nuspojava. Dodatno, gospina trava pokazuje visok potencijal u terapiji ovisnosti o opioidima, zbog smanjenja simptoma apstinencije. Slično kao pasiflora, a valerijanu sam spomenula pretežno da se koristi kod ovisnosti lijekova za spavanje. Gospina trava ima relativno malo nuspojava, te su one dosta blage. Najčešće se javljaju nekakvi probavni problemi, može se doći do alergijskih reakcija, vrtoglavice, nemira, konfuznosti, odnosno nekakve smušenosti i suhoće ustiju. Jedna od glavnih aktivnih sastavnica izuzetno je fotoaktivna, pa može doći i do fotodermatitisa kod primjena pripravka u visokim dozama i naravno kod primjene na kožu, ako se izlaže osoba UV svjetlosti. Također postoji teorijska mogućnost oštećenja očnih leća, pa se preporuča stavljati sunčane naočale ili zaštititi oči prilikom izlaganja UV svjetlosti, odnosno suncu. Kod pojedinaca koji bi uzimali gospinu travu samu, gotovo i nema opasnosti od nekakvih neželjenih nuspojava. Problem nastaje onda kada se istovremeno koristi s lijekovima, jer na neke lijekove djeluje tako da im povećava koncentraciju i djelovanje, a kod nekih smanjuje ili gotovo u potpunosti blokira. To se mora uzeti u obzir kako ne bi dovela do nuspojava s jedne strane, odnosno neučinkovitosti terapije s druge strane. Uporabom gospine trave zajedno s biljkama koji imaju sedativan učinak, kao što su neven, kalifornijski mak, žutika, valerijana, povećava se ukupan terapijski učinak, ali naravno i oni neželjeni. Zašto prilikom korištenja biljnih preparata smatram važnim porazgovarati sa stručnom osobom? Pa osim što vam može pomoći pronaći idealno rješenje, odnosno u ovom slučaju idealan preparat za vas kao pojedinca i za vaše stanje, može vam dati i savjet o njegovom pravilnom korištenju i pravilnoj dozi, kako bi se na kraju postigli najbolji rezultati. Naravno, može vas uputiti na pravilan oblik preparata i provjereni proizvod, jer nije svejedno koja biljna vrsta se nalazi u preparatu.
Često je korištenje patvorina, odnosno neučinkovitih biljnih vrsta iz iste ili srodne porodice. To je često vidljivo kod primjerice pasiflore, gdje se umjesto biljne vrste pasiflora incarnata koriste neljekovite biljke sličnog izgleda iz iste porodice. Vrlo je važno i koje je podrijetlo biljke, te uvjeti i način njenog uzgoja, jer o tome uvelike ovisi fitokemijski sastav biljke, odnosno koncentracija djelatnih tvari. Primjerice, valerijana sadrži preko 150 kemijskih sastavnica, od kojih je veličina farmakološki aktivna, a njihova koncentracija i njihov omjer jako ovise o okolišnim uvjetima. Bitno je naravno i vrijeme kada se biljka sakupljala, u kakvim uvjetima se skladištila i kako se obrađivala. Važan je i način obrade biljnog materijala, odnosno proces proizvodnje gotovog pripravka, te kontrola njegove kvalitete i na kraju krajeva kako se on čuva. Mnoge važne sastavnice su osjetljive na različite uvjete. Primjerice, jedna od glavnih djelatnih tvari u gospinoj travi je ako je nestabilna u uvjetima svjetlosti i uvjetima kisika, te ju tradicionalni pripravci poput čajeva i tinktura sadrže u vrlo malim količinama. A kod valerijane je cijela jedna skupina spojeva za koje se smatra da su odgovorni za sedativni učinak vrlo nestabilna, osjetljiva na temperaturu i kisela i u lužnate uvjete. Te tvari se raspadaju prilikom nepravilnog i dugotrajnog sušenja te stajanjem u vlazi. Zato je važno znati uzimati kvalitetan ekstrakt i pravilan oblik biljnog pripravka, jer suprotno on nema očekivani terapijski učinak. S obzirom da se većinom takvi proizvodi kupuju, pogrešna uporaba također je financijski neisplativa. Upravo zbog svega navedenog, smatram važnim potražiti savjet stručnjaka koji će vam pokušati pronaći idealno rješenje za vaš problem. Možda čak i već iz prvog pokušaja, ukoliko dovoljno detaljno iznesete svoj problem. Uz navedene biljne vrste, za neurološko i mentalno zdravlje esencijalan i adekvatan status makro i mikronutrijenata. Dakle, makronutrijenti to bi bile hranjive tvari koje daju energiju organizmu, odnosno omogućuju mu pravilno funkcioniranje. Tu spadaju ugljikohidrati, prehrambena vlakna, masti, masne kiseline, kolesterol, čak i bjelančevine aminokiseline. U mikronutrijente spadaju vitamini, minerali, odnosno elementi u tragovima. U ovom predavanju spomenut ću one koje smatram da se nalaze među važnjima u održavanju zdravog mentalnog stanja, a često su u manjku opće populacije. Tu spadaju primjerice vitamini B kompleksa. Iako je često slučaj da nedostaje jedan ili samo nekolicina vitamina iz ove skupine, ne preporuča se uzimanje visokih doza pojedinačnih vitamina, osim naravno ako se ne radi u slučaju težeg manjka pojedinog vitamina, kod takozvane avitaminoze. U slučajevima hipovitaminoze, odnosno blažeg manjka nekih vitamina iz B skupine, određeni tip vitamina B može se uzimati samo tijekom kraćeg razdoblja, jer se dugotrajnim neopravdanim korištenjem, dakle samo jednog vitamina B skupine, riskira se neravnoteža svih vitamina B skupine u organizmu. Zato većini pacijenata preporučam uzimati B kompleks, jer će se tada funkcije vitamina međusobno nadopunjavati. Vitamini B skupine imaju mnoštvo uloga u organizmu. U ovom slučaju važno je što sudjeluju u sintezi neurotransmitera, koji su važni za prijenos živčanih impulsa, sudjeluju u sintezi hormona, nukleinskih kiselina, aminokiselina. Također sudjeluju u metabolizmu i proizvodnji energije, što je važno za pravilno funkcioniranje organizma. Održavaju imunološki i živčani sustav pod kontrolom. A ukoliko dođe do deficijencije, odnosno nedostatka vitamina B skupine, javljaju se strah, konfuzija, depresivno stanje, nesanica, čak i taj unutrašnji nemir, odnosno anksioznost. Manjak je uočen kod psihičkih poremećaja. Dakle, suplementacijom se dokazano poboljšava opće stanje i raspoloženje te povećava osjećaj sreće. Vitamini C i E, kao jedni od najznačajnijih antioksidansa, povećavaju imunološki sustav, smanjuju umor i povećavaju izdržljivost organizma, bilo prema nekakvim vanjskim, bilo psihološkim ili bilo fizičkim uvjetima. Od minerala kao bitnije smatram spomenuti željezo. Ono značajno smanjuje umor. To znamo pogotovo zbog njegove uloge u prijenosu kisika i metabolizmu energije, te poboljšava i koncentraciju, raspoloženje, čak i pamćenje. Potom imamo selen, koji itekako smanjuje simptome depresije, anksioznosti, umor, tjeskobu i ljutnju. Magnezij olakšava simptome anksioznosti, razdražljivosti i letargije, te smanjuje poteškoće s pamćenjem, pomaže u snivanju i umirenju tijekom sna. Cink smanjuje osjećaj ljutnje, nervozu, depresivno raspoloženje, povećava koncentraciju i pamćenje. Zatim imamo i kalcij, koji poboljšava prijenos živčanih impulsa, utječe na pravilan rad srca i imunološkog sustava, te održava mišićni tonus. A kalij normalizira rad živčanog sustava, poboljšava kognitivnu funkciju, odnosno poboljšava to razmišljanje i koncentraciju, te regulira otpuštanje hormona. Znači, detaljnim razgovorom s vašim liječnikom ili ljekarnikom
dakle sa ili bez uključivanja nekakvih dodatnih pretraga, može se lako ustvrditi koji bi od vitamina i od onih koje sam navela i od onih koje nisam, koji bi bio ključan u poboljšanju općeg mentalnog statusa. Što se tiče makronutrijenata, esencijalne masne kiseline dokazano smanjuju stres i koncentraciju hormona stresa u organizmu, odnosno kortizola. Regulira razine adrenalina i noradrenalina, naravno ostalih neurotransmitera, te pomažu u smanjenju upale. A upravo se ona sve više proučava u patofiziologiji depresije i stresa. Tako da se svakako preporuča suplementacija omega-3 masnim kiselinama, a važan je njihov omjer i koncentracija u proizvodu. Tu također možete ljekarnika zamoliti za pomoć oko pravilnog odabira. Jako su važne aminokiseline, od kojih primjerice L-glicin povećava otpornost organizma na stres, smiruje, opušta, on čak smanjuje tjelesnu temperaturu i poboljšava cjelokupnu kvalitetu sna. Posebno je dobar proizvod, na primjer, magnezijev glicinat, koji sadrži magnezij u kombinaciji s glicinom, pa zapravo imate dvostruko rješenje za nemir, za nesanicu i grčeve tijekom noći. L-teanin otpušta i relaksira bez sedativnog učinka, smanjuje simptome anksioznosti i stresa, poboljšava i pamćenje, koncentraciju te kognitivne sposobnosti. L-triptofan je prekursor u sintezi serotonina i melatonina, hormona koji regulira taj stanje budnosti i spavanja. A njegove niske razine povezane su s depresijom, anksioznošću, a čak i povećanom agresivnošću. L-tirozin smiruje i uspavljuje, također je prekursor u sintezi nekih neurotransmitera, a on postaje esencijalna aminokiselina kada je tijelo dugoročno izloženo uvjetima stresa. On dokazano poboljšava učinkovitost i kognitivne sposobnosti u uvjetima stresa. Ova aminokiselina se metabolizira u 5-hidroksitriptofan koji sam već spomenula kod grifonije, tako da je to sve tu skupa povezano. L-lizin povećava otpornost organizma na stres i tjeskobu, uz to i poboljšava imunitet, što je vrlo važno u periodu stresa, a najbolje smanjuje razine kortizola ukoliko se uzima u kombinaciji s L-argininom, također jednom aminokiselinom. Na samom kraju bih spomenula i probiotike koji se sve intenzivnije istražuju. Određeni bakterijski sojevi sudjeluju u regulaciji raspoloženja i kognitivnih sposobnosti i funkcije živčanog sustava i imaju vrlo velik utjecaj na sintezu neurotransmitera i hormona. Kod kroničnog stresa javlja se upala koja se može lokalizirati u probavnom sustavu, točnije u crijevima. A upalne bolesti crijeva mogu dovesti do anksioznosti i depresije, te se tim ovaj krug zapravo zatvara. Pravilnom uporabom probiotika i pravilnim sojevima smanjit će se ti upalni procesi u organizmu, pa tako i u crijevima. Uvelike se time utječe na raspoloženje i opće stanje organizma. Naravno, neophodnima smatram i nefarmakološke mjere, bez kojih svaka ova intervencija nema potpunog učinka. Prvenstveno je tu fizička aktivnost koju itekako naglašavam. Minimalno pola sata, nekoliko dana u tjednu, a pogotovo stavljam naglasak na aerobnu aktivnost. Bilo što, vježbanje, trčanje, šetnja, samo da je na svježem zraku. Uvelike pomaže raspoloženju. Znači, fizička aktivnost dokazano smanjuje upalu u organizmu, poboljšava učinkovitost metabolizma i energije, uzrokuje i pojačano otpuštanje tzv. Hormona sreće, aktivira čak i endogeni opioidni sustav, što doprinosi onom osjećaju zadovoljstva i potiče se sinteza faktora rasta, što je važno za samu funkciju organizma i njegov razvoj. Promjenom prehrane može se značajno utjecati na depresiju. Potrebno je smanjiti unos jednostavnih šećera i hrane koja zakiseljuje organizam, te prerađenih namirnica. Poželjno je uvijek birati hranu koja sadrži prekursore hormona i neurotransmitera, primjerice čokoladu koja sadrži tvari koje su prekursori u sintezi dopamina i serotonina. Naravno, birajte onu s većim udjelom kakaa naspram šećera. Uz pravilnu prehranu nužan je optimalan unos tekućine, dakle vode. Dovoljno sna također omogućava normalno funkcioniranje organizma jer dolazi do oporavka, a bitne su i tehnike relaksacije, odnosno vježbe opuštanja organizma. Ukoliko ništa od navedenog nije dobar izbor za određenog pacijenta ili nije učinkovito, uvijek postoji opcija razgovora sa stručnom osobom, kao što je lijepo objasnila kolegica Bosnar u predavanju koje sam prethodno spomenula. Dakle, iz svega ovoga lako je zaključiti kako je najbitnija stavka razgovarati sa stručnjakom, jer on, kao što sam navela kod biljnih pripravaka, može točno odrediti optimalnu dozu, režim doziranja, te način i duljinu primjene određenog preparata. Također može procijeniti treba li vam određeni pripravak i odgovara li uz terapiju koju već koristite. Može vas upozoriti na nuspojave i na ono ostalo na što morate obratiti pozornost prilikom primjene. I nakon svih dobivenih informacija, držeći se pravilnih uputa i režima, tek tada možete osjetiti pravilni učinak lijeka ili biljnog preparata ili naravno dodatka prehrani. Zato savjetujem, pođite u ljekarnu, ordinaciju ili specijaliziranu prodavaonicu po svoj savjet, a možda se čak i vidimo. Hvala vam na pozornost.